večer, dobrodošli u Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Iz emisije izdvajamo. Britanski premijer Gordon Brown obratio se američkom kongresu. Istodobno, američka državna tajnica Hillary Clinton nastavila bliskoistočnu turneju. Palestinski čelnici pozvali su američku državnu tajnicu Hillary Clinton da od Izraela zatraži zamrzavanje izgradnje naselja na zapadnoj obali, te da se prekine blokada na granici s pojasom Gaze. Američka državna tajnica sastala se s palestinskim vođama na zapadnoj obali nakon jučerašnjih razgovora s izraelskim dužnosnicima. Clinton je izjavila u Izraelu da će se Sjedinjene Države snažno zalagati za stvaranje palestinske države, ocijenivši da je njena uspostava neizbježna. Američka šefica diplomacije objavila je i da će Sjedinjene Države uputiti dvoje izaslanika u Siriju kako bi se istražila budućnost odnosa Washingtona i Damaska. Clinton je kazala da se budućnost američko-sirijskih odnosa ne može predvidjeti, ali je dodala da se Washington ne uključuje u kontakte samo zbog pukih razgovora. Sjedinjene Države nemaju ambasadora u Siriji od 2005. godine. Predsjednik Obama izjavio je da bi smanjenje iranskih napora za proizvodnju nuklearnog oružja dovelo do smanjenja potrebe za uspostavom raketnog štita u Europi. Međutim, američki čelnik odbacio medijska izvješća da je američka administracija ponudila Rusiji sporazum oko zaustavljanja iranskog razvoja raketa dalekog dometa. Predsjednik Obama rekao je da New York Times nije točno okarakterizirao pismo koje je Bijela kuća uputila ruskom predsjedniku Dmitriju Medvjedevu. Američki predsjednik rekao je da u pismu nije bila uključena sugestija da bi Sjedinjene Države razmotrile razmještanje dijelova raketnog štita u Poljskoj i Češkoj ukoliko bi Moskva pomogla Washingtonu u sprečavanju razvoja iranskih raketa. Ruski predsjednik jučer je također rekao da pismo nije sadržavalo takav prijedlog. Britanski premijer Gordon Brown obratio se zajedničkom zasjedanju oba doma američkog kongresa, pozvavši američke zakonodavce da odbace protekcionizam. Britanski čelnik jučer se u Bijeloj kući sastao s predsjednikom Obamom, a glavna tema razgovora bili su međunarodni napori za oporavak globalne ekonomije. Američki mediji javljaju da je britanska strana ostala pomalo razočarana jer premijer Brown nije dočekan uz najviše državne počasti te izostankom zajedničke konferencije za novinare s predsjednikom Obamom. Predsjednik Obama u međuvremenu predvodi medijske napore administracije kojima se želi uvjeriti zakonodavce, ali i Wall Street, da je njegov plan ekonomskog oporavka ispravan lijek za ekonomsku recesiju. Među ostalim, predsjednik je nazočio svečanosti dodjele prvih 28 milijardi dolara iz paketa državnih poticaja namijenjenih obnovi autocesta. Što se Wall Streeta tiče, predsjednik je poručio da ne promatra kretanje vrijednosti dionica svakog dana, već ga više zanima dugoročni oporavak američke i globalne ekonomije. Istodobno, jedna nova anketa pokazuje da su 2/3 Amerikanaca optimistične oko njegove predvodničke uloge, a 60% odobrava dosadašnju politiku predsjednika Obame. Istodobno, popularnost republikanske stranke, koja se usprotivila paketu ekonomskih poticaja te velikom državnom proračunu za sljedeću fiskalnu godinu, bilježi rekordno nisku podršku. Prema anketi, republikanci zaostaju 30% za demokratima u pitanju koja bi stranka bila bolja u izvlačenju zemlje iz recesije. U2 je dobio svoju ulicu u New Yorku. U nazočnosti gradonačelnika Michaela Bloomberga, dio 53. ulice privremeno je nazvan po irskoj rock grupi. Ova svečanost održana je na dan puštanja u prodaju novog albuma te grupe. Spektakularnim koncertom u New Orleansu na glazbenu scenu se, nakon par godina pauze, vratila Britney Spears. Istim putem možda će ovog ljeta krenuti i Michael Jackson. Očekuje se naime da će kralj popa objaviti niz koncerata u Londonu. Jackson je posljednji put uživo nastupio 2006. godine. Gledali ste Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Iz Washingtona vam želimo ugodan ostatak večeri.